Financije za poduzetnike. Što je računovodstvo? Računovodstvo pruža korisnicima globalne i sažete informacije o poslovanju i financijskom položaju poduzeća, prihodima, rashodima, dobiti, imovini, obvezama i kapitalu. To sve se iskazuje kroz standardna i propisana izvješća, bilancu, račun dobiti i gubitka, novčani tijek i bilješke uz financijska izvješća. Što je knjigovodstvo? Najvažniji dio računovodstva je knjigovodstvo. To je posebna vrsta skraćenog bilježenja već nastalih ekonomskih promjena koje se mogu iskazati u novčanim iznosima. Koje su obveze poduzetnika? Poduzetnik je dužan prikupljati i sastavljati knjigovodstvene isprave, voditi poslovne knjige te sastavljati financijske izvještaje. I to sukladno Zakonu o računovodstvu i na temelju njega donesenim propisima, poštujući pri tome računovodstvene standarde i temeljna načela urednog knjigovodstva, na način da je moguće provjeriti poslovne događaje, financijski položaj i uspješnost poslovanja poduzetnika. Koje su poslovne knjige kod trgovačkih društava? Poslovne knjige vode se po načelu sustava dvojnog knjigovodstva. Poslovne knjige čine: dnevnik je poslovna knjiga u koju se unose knjigovodstvene promjene slijedom vremenskog nastanka. Glavna knjiga je sustavna knjigovodstvena evidencija promjena nastalih na financijskom položaju i uspješnosti poslovanja. Pomoćne knjige se u pravilu vode zasebno. Pomoćne knjige koje se odnose na imovinu u materijalnom obliku iskazuju se u količinama i novčanim iznosima. Koje su poslovne knjige kod obrta? Poduzetnici koji imaju obrt moraju voditi sljedeće: knjiga primitka i izdataka, knjiga prometa, popis dugotrajne imovine, evidencija o tražbinama i obvezama. Ako su porezni obveznici u sustavu PDV-a, moraju voditi knjigu ulaznih računa i knjigu izlaznih računa, ali ne moraju voditi evidenciju o tražbinama i obvezama. Koja su financijska izvješća? Poduzetnik je dužan sastavljati godišnje financijske izvještaje u obliku, sadržaju i na način propisan Zakonom o računovodstvu i na temelju njega donesenim propisima. Temeljni financijski izvještaj za male i srednje poduzetnike su bilanca, račun dobiti i gubitka i izvještaj o novčanom tijeku. Za godišnje financijske izvještaje odgovorna je osoba ovlaštena za zastupanje poduzetnika, koja ih i potpisuje. Godišnji financijski izvještaji čuvaju se trajno u izvorniku. Koje poreze plaća trgovačko društvo? Porezi po osnovi obavljanja djelatnosti, porez na dobit, porez na dohodak, porez na dodanu vrijednost, PDV, obvezni doprinosi, drugi doprinosi i naknade. Koje poreze plaća obrt? Dohodak od samostalne djelatnosti što se utvrđuje kao razlika između primitka i izdataka na osnovi podataka iz propisanih poslovnih knjiga. Paušalno oporezivanje obrtničke djelatnosti za obrtnike čiji ukupni primici u prethodnoj godini nisu viši od 149.500 kuna, koji nisu obveznici PDV-a, koji nemaju izdvojenih poslovnih jedinica niti proizvodnih pogona, koji ne obavljaju samostalnu djelatnost ugostiteljstva ili trgovine. 2. Prirez porezu na dohodak. 3. Porez na dobit. Za obrtnike koji su u prethodnom poreznom razdoblju ostvarili ukupni primitak veći od 2 milijuna kuna, koji su u prethodnom poreznom razdoblju ostvarili dohodak veći od 400.000 kuna, koji imaju dugotrajnu imovinu u vrijednosti veću od 2 milijuna kuna, koji su u prethodnom poreznom razdoblju prosječno zapošljavali više od 15 radnika. 4. Porez na dodanu vrijednost, PDV. Obrtnik je obveznik poreza na dodanu vrijednost ako isporučuje dobra i obavlja usluge čija je vrijednost u prethodnoj kalendarskoj godini veća od 230.000 kuna, nakon odbitka vrijednosti isporuka koje su oslobođene plaćanja PDV-a.